Bok ljudi, pozdrav. U kojem trenutku dolazi treća osoba u ljubavni odnos? Sad. Imamo nekoliko glavnih razloga kada i zašto se to događa. E sad, ovi razlozi su čisto jer ja vidim podsvijest drugih ljudi, naučio sam se to na tečajima teta isciljivanja, čitam podsvijest drugih i mogu reći koji su razlozi zašto se to događa. Nije da to opravdavam, nije da to potičem, nego jednostavno ću malo pojasniti ove stvari, pa da vidimo šta se zapravo ovdje događa. Prvo imamo razlog dok se stvori mjesto. To sam još davno pročitao u knjizi od Brune Šimleše. Znači, ne može doći treća osoba u odnos ako nema mjesta za nju. Nema gdje stati, ne može, mora se stiskati. Dok se stvori mjesto, znači dok dođe hladnoća, nezainteresiranost, dok partneri ne obraćaju pažnju jedan na drugog itd. Znači, treba se stvoriti mjesto, treba se stvoriti prostor za treću osobu, da dođe do toga, da dođe do prevare i onda će se to dogoditi. Drugo, strah od ozbiljnosti i povezanosti. Neki ljudi imaju taj strah da uđu u nešto dublje. To sam neki dan govorio u emisiji o strahovima. Znači, imaju strah da se povežu sa osobom, da možda misle da bi mogli biti cijeli život sa jednom osobom. I onda netko drugo im se svidi i naprave prevaru. Bez obzira je li muško ili žensko. Znači, neki ljudi se boje dubine veze, velike ljubavi. Da budu jako voljeni od partnera, partnerice ili da jako vole. I onda će to izmanifestirati u svojem odnosu treću osobu, prevaru. Ili će oni to napraviti ili će partner to napraviti. Znači, to je drugi razlog, strah od ozbiljnosti i povezanosti. Onda je ovo kao neki izgovor, gle, bila je prevara, ništa, idem dalje, doviđenja, ne mi se više uopće javljati. Treći razlog sam napisao, dok osoba ne dobije sve što treba. Znači, osoba, ako imate partnera, partnericu, otići će kod neke treće osobe. Ako nema sve što treba u odnosu u kojem se nalazi. To se može izbjeći razgovorom i komunikacijom. Govorimo u zadnje vrijeme da jako dobra komunikacija, da je to temelj za zdravu vezu. Znači, ako komunicirate sa partnericom, sa partnericom, da, sa partnerom ili partnericom, ako komunicirate, ako kažete, znači ako govorite sve, onda se to neće najvjerojatnije dogoditi uopće. To je ono kad ljudi šute, kad nemaju komunikaciju, kad netko nešto želi, ali se boji tražiti. Znači, treći razlog, ako osoba ne dobije sve što joj treba u odnosu, možda joj treba jednostavno više vremena i pažnje. Možda joj treba, može biti puno toga sad. Može biti dosta toga, možda osjećaj iskrenosti, možda osjećaj da može vjerovati nekome. Možda osjećaj upornosti, možda želi osobu koja je vizionar, koja vjeruje u sebe, koja zna da može ostvariti puno toga u svojem životu. I ako je sa partnerom koji nije vizionar i koji ne vjeruje u sebe, onda će to ići tražiti negdje drugdje. Svaki put kako radim s ljudima i dok je netko napravio neku prevaru, uvijek je ista stvar. Odmah pitam osobu, daj mi reci sad, ta osoba, ta treća osoba, zašto ti se ona svidjela? Ima sigurno nešto što tvoj partner nema i zato si otišla kod te treće osobe. I četvrti razlog je osjećaj manje vrijednosti. Ako se osjećamo da nismo dovoljno dobri, osjećaj manje vrijednosti, to možemo projicirati u vezu i na partnera i onda nas partner ili partnerica može prevariti. Ili ako imam osjećaj manje vrijednosti, onda mislim da ne zaslužujem curu koja je sa mnom, na primjer, ne zaslužujem ja tu curu, nisam dovoljno dobar za nju, onda će se u meni to dogoditi da ću ja možda prevariti svoju curu kako bi se ta veza raspala, kako bi moj osjećaj manje vrijednosti došao do izražaja. Evo, to su neki glavni razlozi, ima tu još dosta toga, zapravo ovo je kompleksna tema, ovo su neki glavni razlozi. Tako da, evo, nadam se da ste nešto novo naučili, nadam se da ćete više komunicirati, biti otvoreni i ako se dogodi ovako nešto, treba i o tome isto razgovarati. Da li je to za prekid ili se veza treba nastaviti poslije prevare, to je sad individualno, to je na svakoj, to
To sami trebate odlučiti i razgovarati. Ok. O tome će biti tema u nekom sljedećem videu. Vidimo se. Pozdrav.